želite vidjeti top 10 najvećih psa čuvara na svijetu. Neke pasmine pasa imaju izraženiji prirodni instinkt da brane obitelj, kuću i voljene. Karakteristike koje čine idealne pse čuvare su odanost, neustrašivost, snaga i zaštitnička nastrojenost. Pogledajmo sada top 10 najvećih psa čuvara na svijetu. Na 10. mjestu nalazi se pasmina Tornjak. Tornjak je veliki, snažni i nevjerojatno okretan pas čuvar za svoju veličinu. Ima dobro uravnoteženo tijelo i gustu dlaku, što ga čini vrlo lijepim kućnim ljubimcem. Tornjaci su mirni, uporni, oprezni, zaštitnički nastrojeni, samouvjereni i prijateljski prema ljudima. Tornjak psi su visoki 65 do 72 cm te teže od 28 do 50 kg. Na 9. mjestu nalazi se Brazilski mastif. Brazilski mastif je jaka i radna pasmina pasa koja je dobra za lov i čuvanje. Ovi kućni ljubimci su zbog opasnosti zabranjeni ili imaju ograničenje vlasništva u mnogim državama svijeta. Brazilski mastifi su odani, hrabri, odlučni, neustrašivi i poslušni. Visina brazilskih mastifa je od 60 do 75 cm, a težina oko 57 do 82 kg. Na 8. mjestu nalazi se rumunjski ovčar Muritic. Muritic pasmina poznata je po jako dobrom vladanju i vrlo jake povezanosti sa svojim vlasnikom. Kada se ovi psi jednom vežu za vlasnika, daće sve od sebe da ga zaštite. Rumunjski ovčari Muritic su odani, smireni i hrabri. Visina rumunjski ovčara Muritic je od 65 do 75 cm, a težina oko 50 do 60 kg. Na 7. mjestu nalazi se tibetski mastif. Tibetski mastif je velika pasmina pasa koja je dobro poznata po svojoj snazi. Koriste se kao čuvari stada koji štite stado od vukova, medvjeda, tigrova i ostalih uljeza. Tibetski mastifi su izuzetno veliki, snažni i sa svojim velikim krznom posebno lijepi. Pas tibetski mastif je tvrdoglav, čvrst, inteligentan, snažan, opušten i zaštitnički nastrojen. Visina tibetskih mastifa je od 61 do 76 cm, a težina oko 34 do 73 kg. Na 6. mjestu nalazi se pasmina Komandor. Komandor je mađarski ovčar poznat po svom izgledu. Riječ je o vrlo moćnoj pasmini koja ima prirodno urođeni instinkt da čuva stoku i imanje. Komandor psi su mirni, odani, neustrašivi, samostalni, nježni i smireni. Komandor pas visok je oko 64 do 76 cm, a težak oko 40 do 60 kg. Na 5. mjestu liste nalazi se pasmina pasa Kafkaski ovčar. Kafkaski ovčar je vrlo snažni i mišćavi pas koji se koristio za čuvanje stoke od predatora poput vukova i medvjeda. Danas ovi psi čuvari mogu biti izuzetno lijepi i dobri kućni ljubimci koji će štititi vas i vašu obitelj. Kafkaski ovčari su oprezni, dominantni, brzi, mirni i snažni. Kafkaski ovčari visoki su oko 64 do 76 cm i teški oko 50 do 90 kg. Na 4. mjestu liste nalazi se pasmina pasa Srednjeazijski ovčar. Srednjeazijski ovčar je drevna pasmina pasa koja se koristila u Središnjoj Aziji za čuvanje i zaštitu, posebno stada ovaca i koza. Ovi veliki i jaki psi vrlo su popularni kućni ljubimci u Središnjoj Aziji. Srednjeazijski ovčari su prilagodljivi, nepopustljivi, hrabri, neovisni, znatiželjni i snažni. Visina srednjeazijskih ovčara je od 60 do 78 cm, a težina oko 40 do 79 kg. Sada slijede top 3 najveće čuvarske pasmine pasa na svijetu. Spremni! Na 3. mjestu liste najvećih psa čuvara nalazi se pasmina pasa Antolski pastirski pas. Antolski pastirski pas je veliki, jaki i ponosni pas čuvar koji je vrlo agilni i brz te savladava predatore sa velikom efikasnosti. Antolski pastirski pas je mirni, odvažni, samostalni, inteligentni, samopouzdani i ponosni. Visina antolskog pastirskog psa je od 71 do 81 cm, a težina oko 40 do 65 kg. Na 2. mjestu liste najvećih psa čuvara nalazi se pasmina pasa Pirinejski planinski pas. Pirinejski planinski pas poznat je kao velika radna pasmina koja služi kao čuvar stoke.
ovi kućni ljubimci su nježni i dobri prema svim članovima obitelji, dok su s druge strane teritorijalno i zaštitnički nastrojeni kada su pokraj stada ili obitelji ako je to potrebno. Pirinejski planinski pas je ljubazan, snažan, strpljiv, samouvjeren i nježan. Visina pirinejskih planinskih pasa je od 65 do 82 cm, a težina oko 36 do 54 kg. Za samo nekoliko trenutaka vidjet ćete najvećeg psa čuvara na svijetu. Najveći pas čuvar na svijetu je turski pasarski pas Kengao. Turski pasarski pas Kengao je najveći pas čuvar koji se koristi za čuvanje stoke u Turskoj. Ovaj pas živi sa stadom i daće sve od sebe da obrani stado od svih predatora poput vukova i medvjeda. Popularni su ovčarski psi i izvezeni su u druge zemlje upravo zbog dobrih čuvarskih karakteristika te odanosti i nježnosti prema obitelji, maloj djeci i malim životinjama. Turski pasarski pas Kengao je samostalni, oprezni, osjetljivi, zaštitnički nastrojeni i smireni. Visina turskih pasarskih pasa Kengao je od 72 do 86 cm, a težina oko 41 do 66 kg. Pasmine pasa s prirodno urođenim instinktom za čuvanje stada, kuće i imovine zovu se psi čuvari. Ove pasmine jako se vežu za vlasnike i voljene te ih brane svojim životom. Također, psi čuvari su odlični kućni ljubimci. Njihove karakteristike odanosti, privrženosti i zaštitničke nastrojenosti čine ih izuzetno dobrim prema svim članovima obitelji. Želite li vidjeti više? U opisu sam pripremio za vas linkove na top 10 najobojitijih, najagresivnijih, najopasnijih, najljepših, najpametnijih, najmanjih pasmina pasa na svijetu i još mnogo više. Ako vam je video bio koristan i dobar, kliknite like i pretplatite se kako ne biste propustili nove u budućnosti. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!